Mali ledomat spreman na udomljavanje, radi savršeno. Ovoga velikog sam rastavio, a da vidite kako je to teklo, ostanite do kraja klipa. I pozdrav youtuberi, dobrodošli u osmi nastavak serijala gdje popravljam otpisane ledomate. Ko što možete vidjeti, skinuo sam prednji panel. Nije radi pituravanja, nego radi talijanskog dizajna. Evo, možete vidjeti koji je problem. Znači, nisam mogao vrata dobro zatvoriti, stalno su se otvarale. Pa sam skinuo gornji panel i one magnete malo udalio vanka. Međutim, vidite koji je problem. Znači, ovo udari u ovu posudu u kojoj izlazi voda. Vidite koliko nekad se ovako dogodi, par milimetara lufta i vrata se ne mogu zatvoriti. Ali kako idu nova unutarnja vrata, mislim da su tu grešku redizajnirali. Evo da vidimo kako će otopit. Evo, malo ću ga prisilno. Znači, nadopunio sam plina, bio mi je prijatelj. Donio je cijelu klimu da izvučem plin, ali nije htio da taj dio snimamo. Pa evo da vidimo. Vidite kako se to lijepo sve ispada. Vidite kako su sve kockice pale. Znači, radi bez greške. I sad ću mu testirati da li staje kad napuni leda do vrha. Još je taj dio bitan. I evo ga, stao je. Znači, termostat ga je od kade ugasio. Tako da je to ispravno. Još ćemo testirat kad recimo pregori ventil vodenog hlađenja, da li će ga presustat visokog tlaka izbaciti. I evo, možete vidjeti, znači presustat visokog tlaka ga je ugasio i time znači zaštitio kompresor od pregrijavanja. Znači, sa malim ledomatom smo završili, krećemo na veliki. Ovo ću sad sve maknuti okolo i probat ćemo zavariti to vodeno hlađenje. I evo, prvo da točno lociramo to mjesto puštanja. Ovdje možemo vidjeti ovu cijev kako je udarala u taj kondenzator. Evo, malo bolji kut. Vidite kako ga je tu sprašila. Vidite koliko ga je odnijela. Znači, tu na temu dijelu. Treba ćemo njega nekako nategnut. Tako, sad imamo tu bolji pristup. Evo sad, tek sad vidite koliko je to zapravo strašno. To je točno ta cijev upala između gornje i donje. Znači, kamera ne može uhvatiti koliko to izgleda zapravo katastrofalno. Znači, morat ću i ovo dvoje razdvojiti. I ako bude sreće, to će se zavari poprilično glatko. Znači, to razdvajam, čistim mjesto varenja. A ništa, nema ništa od priče, idemo na posao. Evo, znači, stavio sam tu bit da to razmaknem. Sad ćemo to prvo malo očistiti. To je znači poprilično izjedeno, a ja ne znam točno mjesto propuštanja. Evo, za početak ću uletiti malo autogenim da vidim ima li negdje pare. Aha, evo, mogli ste vidjeti gdje je rupa.
ta mala točkica koja je zasvijetlila, to sam vidio samo na kameri, nisam ovdje, to je uda negdje ako se ne varam. Da, e, vidite vodu kako je krenula. Prije svega se moram riješiti vode iz kondenzatora jer mi pravi problem. Ne mogu raditi dok je ta voda unutar njega. Sad idemo probati to piknuti. YouTuberi, evo mislim da smo to uspješno zavarili. Sad ću probati pustiti vodu da vidimo da li pušta. Koliko vidim, izgleda suho. Tako da možemo krenuti dalje. U međuvremenu sam ovaj mali ledomat cijeli sastavio. Vidite kako izgleda, zanimljivo je na ovim malim modelima da ova kutija od kompresora viri vanka. Evo od ovim magnetima sam govorio, vidite kako sam ih malo izbacio vanka. Možda će to na kraju tako i ostati. On je spreman za prodaju, njega ćemo sad maknuti sa lifta. A glavnu ulogu preuzima veliki. Ako me pratite na Instagramu, mogli ste vidjeti da sam ga na kraju ipak cijeloga oprao. Tako da nisam ga palio od pranja. Iz tog razloga ćemo ga prvo morati tomski ispitat. Toplo se nadam da nema nikakvih proboja. Jer stvarno imao vremena za osušit se. Izgleda dobro. Ovdje sam opet primijetio neko uzemljenje skinuto. To mi nije jasno, znači cijelje je doma što se tiče uzemljenja u banani. Samo da vidim imamo li uzemljenje i na utikaču. Imamo, to je dobro. I prije par dana kad sam ga bio pro, uspio sam vidjeti jednu stvar. A to je ovaj kabel. Koji je vjerojatno išao na ovaj tu ventilator. Ko što sam bio rekao, znači ovaj ventilator bi ja promijenio. Jest da on nije nešto ključan za sam rad ledomata, ali eto neka puše kad je već predviđen da bude tu. Također smo vidjeli da imamo neki kabel koji je nekog naknadno dodao. Znači ovo je kabel koji ide gore na termostat kade, ne znam iz kojeg razloga bi ga neko dignuo. Isto tako ne znam gdje je originalni termostat stajao, a vjerojatno tu negdje. Kad su tu sve žice, kad je tu i uzemljenje, vjerojatno i on tu negdje bio. Vamo ga spustiti. Znači na vašu, a i na moju žalost, prvo sam ga samo dole. Tako da će ovo gore sve trebati rastavljati i oprati. Ovu masku bi također mogao preletiti kon onemu ledomatu malo sprejem da ga malo pomladimo, isto kao i vrata. Da vidimo samo kako taj termostat izgleda. Znači ima tu na dva mjesta gdje se buši. Ima mjesto za uzemljenje. Tako da, vamo vidjet gdje on mogao dole bit. I mislim da sam mu već pronašao mjesto. On je bio ovako tu, na ovemu dijelu.
Samo je sad pitanje da li onaj gore termostat ima dovoljno dugu kapilaru da može doći do ove kutije. A to ćemo provjeriti. I prije svega ću odviti ovaj ventilator. Jer samo stoji na putu, od njega ništa nema. Sad možemo odpojiti, odnosno precvikati ove dvije žice. I ukloniti ovaj kabel što ide gore na termostat. Evo ga, kabel je skinut. Sad treba vidjeti hoćemo li tu imati dovoljno kapilare do dole. Kako stvari stoje, ne bi baš rekao. Nemamo dovoljno kapilare. Možda je ova kapilara koju sam imao u šteku što duža. Vamo to provjeriti. Sreća da je nismo stavili, baš je bila pretpuknuće. Znači zrelo za bacit. Znači ova kapilara definitivno ne može dokučiti do dole. Zato je neko napravio neku modifikaciju, ali vidimo da je prije prvo Digi bio tu. Tako da ćemo mi vratiti tu instalaciju gore, ali ćemo to malo bolje napraviti. A za to napraviti malo bolje bi mogao koristiti ovaj nosač od ovog nekog drugog gledomata. Tako da već kad je modifikacija, da izgleda kao original. Možda bi najbolje bilo staviti ga ovako tu negdje. Ali mi prvo odvit taj stari nosač, pa ćemo vidjeti što dalje. I evo update-a, znači montirao sam ga tu i evo izgleda kao original. Znači uhvatio sam na to uzemljenje koje u originalu ide na motor, pošto plastični motor njemu uzemljenje ne treba, njega nema. Znači uhvatio sam tu za leđa, provukao sam dvije nove žice, znači tuda, tu dole, evo ih tu, dvije najcrnije. Stavio sam plave žice za ventil vodenog hlađenja koji ga ću spojiti da bude otvoren dok kompresor radi. Za slučaj da onaj dole vodoregulacioni ventil pođe, kad napuni leda da stane, evo možete vidjeti, tu sam spojio, uvukao u kutiju, zalijepio krep traku da to sve drži da mogu zaklopiti. Također tu možete vidjeti i novi motor i njegov kabel je tu i njega sam isto uvukao u kutiju. Znači sad okrećemo ledomat i to sve treba pospajati. I evo krenuo sam ledomat, samo da još jednom ponovim što sam spojio, znači ventil od vodenog hlađenja zajedno sa kompresorom. Jer u ovim vodoregulacijonim, pogotovo ako su penovi, zna unutra poč ona baza od mesinga, izjede se i onda on propušta vodu. Tako da su znali dolaziti računi, ohoho. Drugu stvar koju sam spojio to je ovaj motor ventilatora. Tu kako sam već imao uzemljenje, tamo sam iskoristio za njega. I treća stvar je gore termostat depozita, odnosno kadice. Tako da ovu kutiju što se mene tiče sad možemo lagano zatvoriti. I zavit njene šarafe jer ja se nadam da smo s njom gotovi. Eto ga. Sad možemo ovaj motor skinuti sa nosača i staviti novi.
Tako. Tako, sad moram staviti neku elisu, evo našao sam neku tamo sa strane. I to bi bilo to. Znači što se mene tiče, sad bi ga mogli spojiti. Samo ćemo ga spojiti na ovu javnu strani jer ovdje mi je lakše je pošto su tamo izlazi na desnoj strani. Trebamo podesit vodoregulacioni. Puno je lakše ovako jer će grtaljka mi je u autu. Da vidimo temperaturu. Još uvijek hladno. Voda ne curi. Znači grije. Filter je počelo mlačit. Tako da je vrijeme za lagano otvaranje. Tako. E, filter je taman temperature ruke. Vodeno je lagano otvorilo. Mrzne cijelom površinom, ali nije dovoljno nalilo vode. A da, tu smo zaboravili staviti šarap na plovak. Samo smo ga privremeno uštekali. Da, i moramo distance tu riješiti. Pa imamo mi tu poprilično posle. Eto, nalio vodu. Da vidimo još tu temperaturu. Odlično. Odlično. Sad neka on malo radi. A ja ću goštiti ovako, bez nekog prevelikog rastavljanja. Ipak ću mora pristupiti rastavljanju makar ovih električnih komponenti kao što su motor 1, motor 2, plovak. Čisto da mogu malo bezbrižnije to prskat da ne bi napravio kakvu štetu. I evo da vidite kako je na kraju ta bezbrižnost završila. Znači rastavljen u temelj. Ništa youtuberi. To bi bilo to za ovaj klip. U idućoj epizodi ide sastavljanje svega. Ja se nadam da sa 9. epizodom završavamo sve. Tako da, hvala na gledanju i lijepi pozdrav.